želim biti pošten, doista pošten, a to je, ukoliko tražimo da neko doda, iako mislim u kontekstu traženja od ministra da se testira njegovog osiguranika u smislu sprečavanja epidemije, da bi to trebalo neupitno se napraviti. Ali želim biti fair. Vi ćete dodati određeni dodatni napor koji će vam biti plaćen. Dakle, ne samo u slučaju prekovremeno, nego svako antigensko testiranje koje se napravi po indikaciji liječnika. Znači, liječnik postavlja indikaciju, može napraviti i antigensko testiranje, bit će plaćen. Koliko? Ne znam sad koliko, ali mislim da je cijena rada oko 41 kuna, znači oko 50 kuna, to je cijena koju određuje Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje sa aspekta energenata utrošenih, utrošene zaštitne opreme, potrebe zbrinjavanja infektivnog otpada, ljudskog naravno rada i svega ostalog. Dakle, to je cijena koja vrijedi i ranije i ona će biti plaćena liječnicima primarne zdravstvene zaštite koje molim da dodatno rade ovaj posao koji je epidemiološki iznimno važan u ovom trenutku.